trakić. Treniram u Trešnici. I prošle godine sam bila prva u skifu, na državnom ove godine druga i prvakinja sam Europe sa ove tri cure. A prošle godine smo isto disciplini bile sedme. Bruna Milinović, isto treniram u Trešnici. Prošle godine sam bila sedma na svjetskom i europskom. Ove godine prvak, četverac bez i na europskom dvojac. Ove godine europske prvakinje s njima i prva u dvojicu. Ja sam Stipa Jurković, treniram iz Veslačkom klubu Ošijok. Ove godine smo bile europske prvakinje u četvercu bez, kao što su rekli, a prošle godine smo bili ja i sestra prvakinje u Dublu na državnom dublosku. Ja u skipu, državna prvakinje u Dublu, isto državna prvakinje. Ja sam Ivana Jurković iz Veslačkog kluba Ošijok. Prošle godine smo bile ja i sestra prve u državi. Ove godine smo bile europske prvakinje i državne prvakinje u Dublu. Pa nije bilo planirano, one su vježbavale posadu samostalno u Dublu, pokazale su se jako brze, imale su normu na kroacijine, a Bruna i ja smo isto skinule normu, a normu u dvojicu i onda smo složili četverac. Da, bilo je tu puno, nije se baš htjelo vesati taj četverac, to je bio naš plan. Ali onda smo ipak sjeli u Minhenu, odvesali super trku i onda se odlučilo da ćemo na europsko i eto, postale europske prvake. Pokazala se četverac kao bolja opcija jer uvijek treba ići na sigurno, a ne ići... A i sami ti mene na surama i goštve slati sve, tako da najpuno draže ovo. Dat sve od sebe. Tako. Znači, ja sam Fabio Ipsa, veslam u veslačkom klubu Istropola. Držim prvaku u osmercu i drugi u četvercu sa u mlađim juniorima, a ove godine znači prvi na europskom u četvercu sa. Ja sam Ivan Ante Grgić, veslam u veslačkom klubu Ictus iz Osijeka. Prošle godine najveći uspjeh mi je prvak države u dvojicu za juniore i prvak države u četvercu B za seniore. Ove godine najveći uspjeh mi je titula europskog prvaka u četvercu sa i dakle državni prvak u osmercu, četvercu bez juniorskom i četvercu sa seniorskom. Ja sam Luka Ganović Rakić, član sam veslačkog kluba Krka. Najveći uspjeh prošle godine mi je bio prvak države u osmercu juniorskom te nastup na svjetskom i europskom prvenstvu. Ove godine najveći uspjeh prvak Europe u četvercu sa. Ja sam Frane Filip Garma, dolazim iz Šibenske Krke. Prošlogodišnji najbolji uspjeh mi je također nastup na europskom svjetskom u osmercu. I prošlogodišnji sam prvak Hrvatske u osmercu, a ovogodišnji sam prvak Europe u četvercu sa Bolivarom. A u četvercu bez, gotovo svaku trku koju smo veslali je bila tečna, fina i išla je kako treba. Tek smo se na Bledu sastali dan prije i bili smo oba dana prvi. Stigli smo Austrijance koji su na europskom bili treći u četvercu bez. Eto, ja sam Karlo Habuda, sad ću napuniti za 3 dana 18 godina. Državni prvak u četvercu school, državni prvak u Dublu. Ove godine samo državni prvak u četvercu school, bio na svjetskom u Rotterdamu. Patrik Farkaš u Dublu na europskom prvenstvu, postigli smo treće mjesto u B finalu, sveukupno 9. mjesto. Patrik Lončarić iz veslačkog kluba Ictus Osijek. Anton Lončarić, veslački klub Osijek. Prošlogodišnje na europskom prvenstvu dvojac bez Kormilara 10. mjesto i na svjetskom osmerac 12. mjesto. Ja imam zlato, imamo zlato iz dvojica bez mlađe juniorskog, imam zlato iz četvrca school mlađe juniorskog, a on ima zlato još jedno iz skifa mlađe juniorskog. Ovogodišnji rezultat, europsko prvenstvo 7. mjesto, onda državno prvenstvo dvojac B za seniore zlato, dvojac B za juniore, četverac B za juniore i osmerac. Sve neka zlata. Da. Sve neka zlata. Natjecanje službeno počinje 2.8. a završava 6.8. Očekujemo što bolje veslanje. Ja sam Mario Marić, dolazim iz Hrvatskog veslačkog kluba Gusar iz Splita. A šta je ovo? Ha! Prijateljski klub. Prošle godine sam na prvenstvu države veslao Dubl i Osmerac, oba 4. mjesto.
Ove godine sam veslao četverac sa i četverac bez trećeg mjesta oba. Bok, ja sam Hrvoje Radoljak, dolazim iz mladosti i prošle godine najbolji rezultat je bio osmo mjesto u Europi u osmercu, drugo u dvojcu na državi i drugi u dvojcu u osmercu u državi isto. Ove godine prve države za seniora u osmercu i to bilo to. Pa na treninzima je dobar osjećaj, a sad ćemo vidjeti tamo kad dođemo. Pozdrav, sam Luka Balek, dolazim iz Hrvatskog veslačkog kluba Gusar iz Splita. Prvo mjesto u Europi u četvercu sa. Onda dva naslova državnih prvaka. Evo, zovem se Jakov Bijelić, tu treniram u veslačkom klubu Trešnjevke. Već evo 7 godina se bavim veslanjem. U skifu sam bio treći na državnom. I eto, još što nam je uspjeh, što smo izveslili A normu 6.25 sekundi ispod A norme. Ja sam Ivan Tokić, dolazim iz Zadra. Prošle godine veći uspjeh, a dvostruki prvaci države u četvercu sa i četvercu bez za juniore i osmi u Europi u četvercu bez. Pa evo, lijepo je za vidjeti ne samo masovnost, nego i kvalitetu u toj masovnosti. Četverac bez i oba dva, znači i cure i dečki, ono, kvalitetom su među top ekipama. Braća Vončarić nas da se stabilizirali, da mogu ući u top finale. Ja sam na prelogu, evo, nedjelja je slobodan dan, pa na zadnje pripreme odraditi na rami, na staroj moje destinacije. Ulazim ponovo u formu, stabilizirao sam se, trenzi se lijepo slažu jedan na drugi i sretno svima. Pa najbitnije je da su svi zdravi, dobro se radilo, cijela sezona je bila pokazivala dosta velike kvalitet. Nastavak ovog svega je bio odličan rad na Perući. Ima jaka konkurencija, puno ekipa, vidjet ćemo što će se tamo dešavati. Vjerujem da nećemo razočarati. Da li ćemo se vratiti sa kojom medaljom, to ćemo vidjeti. To zavisi malo i ostalim. Prije ovih završnih priprema u Zagrebu bili smo 10 dana na Perući. Znači, već smo jedno 20 dana na pripremama. Nije bilo povreda, program smo odradili 100%, tako da sam s te strane zadovoljan, a brzine su solidne, tako da mogu reći da sam umjeren i optimist. Dan je bilo da Sparkaš vesla skif, ali odredio leđa i sad vesla hapus. Rezerve znaju često iznenaditi, pa evo, nadamo se da će se to desiti. Ove završene u Zagrebu su odrađene po planu. Topli je ruon, ima mita, pa su dobre brzine, ali dosta dobre, tako da je to dobro. Mi imamo problema malo sa leđima, sa Brunom, ali to saniramo i može veslati, ali moramo biti oprezni i dati pauzu nakon svjetskog prvenstva.